Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Aktivnosti koje provode dobrovoljna vatrogasna društva, javne vatrogasne postrojbe, vatrogasne zajednice gradova, općina, vatrogasne zajednice županija, tijekom mjeseca zaštite od požara, dakle svibanj, mjesec zaštite od požara. Mnoge aktivnosti koje će se događati ići će od naših vrtića, osnovnih škola, srednjih škola, pa sve do otvorenih vrata vatrogasnih postrojbi, do raznih vježbi. Dakle, puno će aktivnosti biti u ovom mjesecu. Sjetimo se da je pandemija zadnje dvije godine dosta toga zaustavila, ali smo evo sve aktivnosti ponovo pokrenuli i zaista mogu samo čestitati svim našim vatrogaskinjama, vatrogascima Dan Svetoga Florijana i Dan vatrogastva Republike Hrvatske sa onom našom vatrogasi vratač spas. A što nas očekuje ove godine u Hrvatskoj, koji su procjene po pitanju požara? Što se tiče samih procjena požara ove godine iz razgovora sa Državnom hidrometeorološkom službom, baš nas ne očekuju nekakvi sjajni uvjeti, očekujemo iznad prosječno toplo ljeto i nešto manje oborina nego inače. Dakle, cjelokupni sustav je već sada spreman, mada smo vidjeli u proljetnom periodu da smo imali veliki broj požara, čak 106% više nego u odnosu na prošlu godinu, dakle 5652 požara samo u ovoj godini, samo na otvorenom, za razliku od prošle godine kada je bio negdje oko 2200, a opožarena površina je do sada 36000 hektara, a prošle godine u istom razdoblju je bila oko 11500 hektara. Dakle, cjelokupni sustav se priprema i naravno sve skupa se radi po programu Vlade Republike Hrvatske. Očekujem od početak i moju zapovjed sa početkom glavnog napora sezone sa 10. lipnja.